liječiti. Da. Evo, evo, ako nas gleda ko iz Srbije sada, ja bi preporučio, onako simpatično, što mogu učiniti glede kulturne baštine, glede zarade. Evo, jedan simpatični savjet. Obzirom da je Rumunjska pokrala sve oko mitologije o vampirima, zbog Bram Stokera, da se malo aktiviraju glede, jer koliko sam ja istraživao, mit o vampirima zapravo potječe iz istočne Srbije, ako se ne varam, mitologija o vampirima, koje su austrijski činovnici prenijeli na zapad, ako se ne varam. Evo, pa da po tom pitanju učine turističke atrakcije ovoga, čisto simpatični jedan primjer. Jer baš sam sa prijateljima nekim koje sam upoznao u Grčkoj, koji su iz Beograda, studenti, pa smo bili pričali o tome, oni su sami rekli da je Rumunjska totalno mitologiju o vampirima uzela sebi, tako reći. A Odi zapravo, u bilo kojem rječniku vampir je srpska riječ, a ne da, rumunska. da, Znači da. to možeš provjeriti u bilo To, kojem rječniku. to što je A Bram drugo, Stoker uzeo Drakulu, ispamo je ne, adekvatan. Da, Drakula je bio Srbin, Drakula nije bio Rumunj, on se zvao Vlad Tepeš. Mi da. dan danas imamo prezime Tepeš kod nas, i Tepša, i Tepšić, a kod Rumunja ne postoji, a da ne kažem da je drugi, Ovo bi on je, sad izazvalo salvu reakcija Rumunja, da nas mogu razumjeti. kao prvo, Rumunji su umjetna nacija, to pitaju Moldavce. Da, Moldavci uopće ne priznaju Rumunje. Moldavci kažu, pola Rumunja su Moldavci, druga polovica su Vlasi. da, Ali ne da mi sad o etimologiji da. Rumunja napravit ću jednom tom predavanju. Ono što hoću reći, nije samo Drakula. Mi ne znamo da je Jura iz Kringe bio vampir. To je prvi vampir istarski. Da, Imaš on Kringa. zapravo u Istri, je istina, naravno, da. Ali htio sam reći da koliko sam nešto bio istraživao, čita oko mitologije o vampirima, da je u stvari istočna Srbija bilo to odakle se na zapad zapravo prenijela ta, sad, ispričavam se onima Tako je, to gledateljima, je istina. ako nije istina. To je istina. Ne, točno Da, pričaš. I da, iz istočne Srbije. Međutim, kad je Stoker radio vampira, da, on je koristio Juru Granda iz Istre, iz Kringe, to je kad iz Poreča kreneš na Pazinu, onda imaš selo Kringa s desne strane, da, tamo postoji njegova kuća, zato što u drugim mitologijama nije bilo križa, u drugim pričama. Križ se prvi put spominje i do tada do Stokera jedino kod Jura Grande, da sad ne idemo tu u te detalje, međutim istina je, vampir je srpska riječ u svim svjetskim jezicima i priču o vampirima su Austro-Ugarci našli u istočnoj Srbiji. Istočna Srbija, taj Vlaški kraj, ja sam ga puno puta obilazio, taj Vlaški kraj danas ima najživlju, Da li je istina da pojedina sela još uvijek vjeruju u vampire tamo? To sam u kako? novinama, da, Ne, pa ti imaš, pa ne samo tamo, na cijelom Balkanu, pa ti imaš da, knjigu Živjeti s nadnaravnim bićima, koji je pisao da, Šesto. Imaš knjigu najveći naš pletenac, Tomislav. da, Čitaj njegove knjige Nadnaravna bića Istre, Kvarnera i tako dalje, da, gdje ti vidiš, nisu ljudi pričali takva iskustva. Evo pričala mi jedna žena o vilama, koja je rekla da je ušla u vilinsko kolo. Znači, postoje ljudi koji vjeruju da takve stvari i dalje su stvarne. Znači, samo što mnogi ljudi ne vole o tome pričati. Ti moraš prvo zadobiti povjerenje tih mještana, i to da. najbolje pojedinačno, da bi ti nešto ispričao. Evo, na kraju smo od Ilira do vampira. Evo i na kraju samo da te pitam, onda za tebe osobno najbolji vampirski film ikada, tebi osobno je, znam Pa da je ne znam, sad, sad si me tu iznenadio, ima nekoliko dobrih filmova. Sad, evo baš ja ne ću znam reći koji. Bram Stokerov Dracula iz 92. Meni osobno, a sad. A dobro, to je jedan Da. klasičan film, mada bez obzira što je malo onako patetično, ja ne Je, bih podcijenio ni Sumrak sagu. Sumrak saga da, nije loša, samo što ja sam išao tamo, u taj film sam išao gledati sa začepljenim nosom, jer sam mislio ne valja, ali iako je to primarno ženski film, da. bio mi je čak i simpatičan i bilo je dobrih scena, bilo je dobrih ovako, ali normalno ne može se on mjeriti sa Drakom iz 92. godine, koji je klasičan film i ne znam, sad malo sam Gary iznenadio. Oldman je definitivno meni stavlja jezu pod kožu način na koji priča, način kad priča rumunjski, ne znam zašto je meni taj rumunjski ispao
evo, mene su uspjeli uvjeriti da kad ja čujem rumunjski jezik, da ja čujem doslovno da nešto koketira u zraku s vampirizmom. Znači, ako me razumiješ što želim reći. Znači, mene je uspio Bram Stoker, eto, isprat mi mozak, i općenito narativ da je to rumunjsko. Znači, način na koji, ono na početku, onaj uvod, to mi je jedan od zapravo najboljih uvoda u film ikada. Kada Drakula, u Bram Stokerovom Drakulu, kada dolazi nazad u svoj dvorac cijeli ljut kako ga je Bog izdao zbog Mine, to jest ona se ubila, i na rumunjskom onda priča, ono, majko moja mila, evo ja se sad naježio, evo. Da, film je stvarno, film je Da. dobar i tato je još tada su filmovi bili puno kvalitetniji nego danas, ali evo i taj rumunjski nije s njim imao nikakve veze zato što rumunjski jezik tada nije ni postojao. Znači, rumunjski jezik je napravljen nasilno u 18. 19. stoljeću od onog, u stvari, i to može svako provjeriti na kartu, od slavenskog jezika. Oni za snijeg... Iako su oni dan danas- izbacivali mnoge slavenske riječi, nasilno, da što više ovoga, da. Da, zato da bi on što više ličio na neki romanski jezik, nije da nije bilo osnove. Kao i Dalmaciji, ti si mogu napraviti, Dalmatinci imaju brdo talijanskih riječi ili Istrijani, ti su isto mogu napraviti jedan jezik koji bi bio na latinskoj ili romanskoj osnovi i gdje bi se onda slavenske riječi pomalo kroz 2-3 stoljeća očistile. Ali je definitivno zanimljivo, onako čisto kao prizvuk, kad slušam rumunjski, definitivno zanimljiv jezik. Kad ga čisto čujem ovako, posebno kao u Drakuli, evo, kada čujem, ako smijem. Rumunjski ti je način na koji Slaveni pričaju latinski, evo da to tako kažem. Znači, Slaveni priča latinski, dobiješ rumunjski. Da. Ništa, evo, ajde, ne mogu izdržati za kraj. Transilvanija onda, po tebi Rumunjska ili Mađarska, šalim se, ajde, nećemo sad po tome. Mađarska je najveći gubitnik Prvog svjetskog rata, sve su im oteli. A sad da li je to bilo Mađarsko, ima pitanje. Ali najveći gubitnik Prvog svjetskog rata su Mađari, njima su oteli, mislim, to je vjerojatno kako su oni su skuplje platili Habsburški poraz nego Austrija.